U radosnoj vijesti pogledajte. Misa za sve medijske djelatnike o blagdanu Svetog Franje Saleškog. Održano prezbitersko vijeće Splitsko-makarske nadbiskupije. Djeca u Splitu obilježila Dan života. Svečano proslavljen blagdan svječnice i Dan posvećenog života. Započeo tjedan braka u Splitsko-makarskoj nadbiskupiji. Hvala Isuse Marija, poštovani gledatelji. Gledate radosnu vijest. Sveti Franjo Saleški zaštitnik je novinara i svih medijskih djelatnika. Upravo oni okupljaju se na njegov blagdan kako bi od njega izmolili zaštitu i pomoć pri svome radu. Župa pomoćnice kršćana na Kmanu u Splitu, u kojoj djeluju Salezijanci, u četvrtak 24. siječnja proslavila je blagdan Svetog Franje Saleškog, zaštitnika novinara i svih medijskih djelatnika. Tom prigodom organizirala je malenu proslavu namijenjenu svim novinarima aktivnima u Splitu i okolici, kao znak pažnje i zahvale za sve dobro koje čine u svome radu. Proklin je započeo misom koju je predvodio župnik Don Ivan Alojzije Terze. U svojoj propovedi posjetio na životni vijek Svetog Franje Saleškoga, a novinarima je dao tri smjernice za ispravan i kvalitetan rad. Prvo je da govore istinu. U današnjem svijetu, gdje je novinarska profesija jedna od najugroženijih zbog uređivačke politike, kapitala, novih tehnologija i drugih izazova, biti sljedbenik istine jako je teško. Drugo je da izvješćuju s periferije, od tamo gdje nema svjetla pozornice i novaca, gdje nitko ne želi ići. I treća je stvar donositi nadu. To ne znači ne govoriti o problemima, već kada ljudima donose i najgore vijesti, ostaviti otvorena vrata nadi. Svaki zanat ima sve zaštitnike, pa zašto onda i mi novinari ne bismo imali svoga zaštitnika. I evo, iako je u našem narodu popularniji onaj Franjo Asiški, sretni smo da evo, i naš novinarski zanat ima svog zaštitnika Franju Saleškog koji nosi plijemenjak aktualnog pape Franje. I njemu se treba pomoliti, čuvati njegovu dobrotu, promicati u našim svakodnevnom radu, a to znači pisati istinu, dobrotu, nuditi ljudima nadu, ne iskrivljavati, ne činiti zlo nikome i prije svega pomoliti se da nam u tom presudnom trenutku, kad treba 5-10 minuta napisati neku vijest, da nam da nadahnuće, obdarenost, snagu, staloženost i da tako kratko, jasno i efektno napišemo neku vijest. Susret novinara nastavio se neformalnim druženjem u prostorijama župe. Novinari su izrazili zadovoljstvo što se ne odustaje od ovakvih susreta koje su u Splitu Salezijanci započeli 2013. godine. Početak godine vrijeme je da se uz pastoralno sastane i prezbitersko vijeće Splitsko-makarske nadbiskupije. O kojim temama su razgovarali i koji su njihovi zaključci, pogledajte u prilogu. Sjednica prezbiterskog vijeća Splitsko-makarske nadbiskupije pod predsjedanjem nadbiskupa monsignora Marina Barišića održana je u srijedu 30. siječnja u nadbiskupskom ordinarijatu u Splitu. Sudionici su dali osvrt na treći nacionalni susret hrvatskih katoličkih obitelji koji je održan u Solinu, na organizaciju, sudjelovanje župa, plodove, humanitarnu akciju i drugo. Također govorilo se o unapređenju obiteljskog pastorala kao i o pastoralu osoba treće životne dobi. Najavljeno je i nadbiskupijsko hodočašće u Poljsku ove godine u listopadu. Jedna od točaka bila je posvećena umirovljenju svećenika i potrebi povezivanja manjih župa. Bilo je govora i o proslavi Svetog Dujma, a iznesen je i izvještaj o gradnjama u Splitsko-makarskoj nadbiskupiji. U povodu proslave Dana života, bračno i obiteljsko savjetovalište Splitsko-makarske nadbiskupije organiziralo je prigodni program u subotu 2. veljače u nadbiskupskom sjemeništu u Splitu. Već 15. godinu bračno i obiteljsko savjetovalište Splitsko-makarske nadbiskupije organizira svečanu proslavu Dana života uoči prve nedjelje u veljači.
veliku dvoranu Splitskog nadbiskupskog sjemeništa u subotu 2. veljače i ove su godine ispunile mnoge obitelji i djeca iz Splita i okolice, te svojom radošću i razigranošću slavili ljepotu života. U programu su sudjelovali Dječji vrtić Popaj, Kulturno-umjetničko društvo Branimir 888, Zbor mladih Nepomuk, Obitelj Mandić, Zbor osnovne škole Visoka, maturantica Marica Lalić, Dječji zbor Petrusići, Kulturno-umjetničko društvo Jedinstvo te Hrvatsko nazemlje. Djeca su pjesmom i plesom svima uputili važnu poruku, da imamo zašto svaki dan zahvaljivati Bogu na daru života, jer je zahvalnost put kojim nam stižu i drugi darovi i obilje blagoslova. Ako zaplače, nisam se predala, ljubav može ići do kraja, za tebe ću ja živjeti, sve će drugo i onako brzo. Veljače proslavili smo svječnicu, blagdan gospodinova prikazanja u hramu. Toga dana obilježava se i svjetski dan posvećenog života. U našoj Splitskoj katedrali okupili su se brojni redovnici i redovnice, bogoslovi i kandidatice, ali i vjernički puk, da zahvaljuju i mole za nova duhovna zvanja. I ove godine u našoj Splitsko-makarskoj nadbiskupiji svečano proslavljen blagdan svječnice i dan posvećenog života, 2. veljače. Već tradicionalno, brojni redovnici i redovnice, bogoslovi i kandidatice te vjernički puk okupili su se najprije u crkvi Svetog Dominika, gdje ih je fra Petar Lubina u kraćem razmišljanju posjetio na ljepotu i izazove redovničkog života, a potom i generalni vikar Splitsko-makarske nadbiskupije monsignor Miroslav Vidović blagoslovio svijeće. Uslijedila je procesija do katedrale Svetog Dujma, gdje je svečano misno slavlje predvodio generalni vikar koji je govorio o Isusovom prikazanju u hramu te o starcu Šimonu i proročici Ani kao u prvim redovnicima. Šimon je čovjek pravedan i bogobojazan, a Ana postovima i molitvama danju i noću u hramu služi Bogu. Čitav njihov život je posvećen, usmjeren na Boga, na služenje. Kod Šimuna se ta usmjerenost manifestira u odnosu prema Duhu Svetomu, koji mu govori o njegovom životu, koji ga upućuje u hram. A kod Ane se ta usmjerenost očituje u radosti i hvaljenju Boga zbog djeteta. Upravo su te dvije datosti, susret s Isusom i odnos prema Duhu Svetome povezane, neraskidive. I one se ponajviše trebaju pokazati u posvećenom životu. Zanimljivim smatra da su Isus i Marija svoju zakonsku obvezu prikazanja djeteta mogli ispuniti i negdje bliže svom mjestu boravka, ali su ipak otišli u Jeruzalem.
Time su htjeli pokazati da za njih vršenje Božje volje nije opterećenje, nego radost. Oni su tu obvezu doživjeli kao nešto što ih posvećuje i uzdiže. I starac Šimun je, uzimajući Isusa u ruke, postao posvećen. I onda što je nama, nasljednicima tih vjernika, oni koji borave u hramu redovnika i redovnica Šimuna i Jane, činiti nego Isusa uzeti u ruke i posvetiti se? Ali to ne smije biti kraj, te ruke ne smije ostati zatvorene, škrte, i uživati u samoposvećenosti, samodostatnosti. Ma koliko god bio pravedan, ma koliko god bio pobožan, ako Isusa ne donesem drugima, ako ne posvetim i druge, evo to je posvećeni život. Posvećeni život je onaj koji prima posvetu i posvećuje drugoga. Ne ostaje zatvoren u sebi. I to je na kraju plodan život. Onaj koji nastavlja lozu, koji prenosi to s koljena na koljeno, koji širi dalje. Zaključio je da je današnji blagdan poziv da ponovno otkrijemo u čemu je pravednost, u čemu je bogobojaznost, te da ponovo otkrijemo post i molitvu. Ne radi posta i molitve, već radi onoga prema kojem nas post i molitva vode, Isusa. Krist je protagonist svakoga života, a osobito posvećenoga. Mi bismo zbog toga trebali biti sretni i ponosni, jer smo, kako reče majka Terezija, olovka u njegovoj ruci, a on je onaj koji piše. S generalnim vikarom slažu se i drugi. Živjeti posvećen život znači živjeti svaki dan s Kristom i u Kristu. Naravno da to nije moguće živjeti svaki dan, ali evo, trudimo se kroz molitvu, kroz post, kroz odricanja, kroz recimo međuljudske odnose, međusobne odnose, prič drugome, onome kome naljutio itd. Činjenica je da smo mi ljudi nesavršeni i onda se moramo svaki dan iznova natapati na izvoru božanske ljubavi, na Euharistiji. Smisao redovništva je zapravo u odazivu Gospodinu za sve ono za što je on nas zapravo pripremio kroz ovaj poziv, i svatko ima neki svoj početak, isto tako i ja osobno i svi ostali, a s druge strane odaziv Bogu i hod s njim. To je zapravo jedan dugi put u kojem se puno toga traži i zahtjeva, ali ako je s radošću i ako je iskreno, onda Gospodin to vodi bez obzira na sve što nas čeka. Na neki način evanđelski savjeti, to jest naši zavjeti koje mi polažemo u crkvi, su zapravo slika vječnosti. Jer kako stoji u evanđelju, niti se žene niti udavaju, to znači da ćemo mi biti svi u Bogu jedno i jednaki, bez obzira tko je što bio ovdje na zemlji. Ali evo, naši zavjeti upravo imaju korijen u vječnosti. U tom življenju vječnosti. Služiti Bogu i ljudima. To nije lako, ali s Božjom pomoći se može. Pa najviše sam radila s ljudima, radila sam u bolnici i sa bolesnicima i po kućama i tako. Nije me strah posvećenog života, jer kad sam siguran da s Kristom idem naprijed kroz taj posvećen život, onda sve prepreke u životu su zapravo ništa. Jel? Gledam u Kristov križ i to mi je primjer. Ideal. Pa ono što je danas teško u ovom vremenu, nekako kad gledamo općenito javnost, to neshvaćanje zapravo redovništva. Kao da je to nešto staromodno, kao da nismo in i da je to nešto tradicionalno, a zapravo Bog i dalje poziva. I Bog nikad se ne umara pozivajući, samo je uvijek do nas i do našeg odaziva. Tako da nekako mislim da baš danas je najteže to za mlade neke ljude odgovoriti na poziv, a za ostale kršćane vidjeti smisao nas, redovnika, redovnica danas. Pa ja bih rekao da ne postoje posvećeni ljudi, nego to je jedan cjeloživotni trud. Bićemo posvećeni tek u Kraljevstvu nebeskom, u potpunosti. To je ono već da, još ne. Još ne, zato što je punina savršenstva ljubav, dakle nismo savršeni,
a Bog je ljubav. Pa s obzirom na način našega života, na življenje zavjeta i na svakodnevni život zapravo, očekuje se od nas da budemo povezani s Bogom u molitvi i da s njim nadilazimo sve ono što nas u životu snalazi. Tako da vjerujem, svi smo mi pred Bogom jednaki, ali opet od nas se očekuje to više. To više u odnosu s Bogom, koje je zapravo taj odnos koji svjedočimo pred drugim ljudima. Život ispunjen radošću i zahvalnošću predstavlja najbolje mjerilo posvećenosti, najbolji navještaj i najbolje svjedočanstvo. Kada svijeća našeg života svijetli Isusovom svjetlošću. A na radost i zahvalnost pozvani smo svi, kao i na molitvu za postojeća i nova duhovna zvanja. U župi Svetog Mateja na Ravnim njivama, a u organizaciji Bračnog i obiteljskog savjetovališta Splitsko-makarske nadbiskupije, u ponedjeljak 4. veljače započeo je tjedan braka u Splitsko-makarskoj nadbiskupiji. 10. godinu zaredom Bračno i obiteljsko savjetovalište Splitsko-makarske nadbiskupije organizira tjedan braka. Nizom predavanja i svjedočanstava govorit će se o važnosti i svetosti braka, o problemima na koje nailaze bračni parovi, kao i o načinima na koji se poteškoće mogu nadići. Ovo je 10. tjedan braka i obilježavanje Svjetskog dana braka u našoj nadbiskupiji. I kao što sam već mnogo puta rekla, to obilježavanje započelo je 80. godina u američkoj državi Luizijani s blagoslovom danas svetog oca Ivana Pavla II. I mi želimo baš evo potaknuti i njegovom ljubavlju prema braku i obitelji i svim onome što nas crkva zapravo potiče i naši biskupi i nadbiskupi pokušati pronaći i uvijek nova kopati to predivno, predragocjeno blago crkve, njenu nauk, njenu biblijsku poruku o ljepoti braka i obitelji. Odnos muškarca i žene, koliko god je težak, toliko je to nešto najljepše što postoji na svijetu, rekla bi u svemiru, i tu se rađa novi život. I zato čini mi se da uvijek ponovno iznova moramo učiti o sebi, o drugome, o našim brakovima, o tome kako zapravo taj brak učiniti baš na onu sliku koju je Bog zapravo zamislio, naš stvoritelj htio da bude na njegovu sliku, muško i žensko stvori ih. Ove godine tjedan se odvija u župi Svetog Mateja Apostola na Ravnim njivama u Splitu od 4. do 10. veljače. Svakog dana u župnoj crkvi misa je u 18 sati, a potom je u 18 sati i 45 minuta u župnoj dvorani predavanje. Još stignete čuti o bračnoj sreći, dijalogu u braku, zajedničkim ostvarivanju individualnih snova, o povjerenju i nerazumijevanju u braku, te o bračnoj ljubavi kao predokusu raja. Detaljan raspored predavanja objavljen je na internet stranicama Splitsko-makarske nadbiskupije. Ja vjerujem da će ovo biti jedno vrlo obogaćujuće iskustvo za sve bračne parove, bez obzira koliko su dugo u braku, za sve naše mlade koji se pripremaju za brak, jer su ljudi koji govore zapravo svjedoci o tome da je ljubav moguća, da je ljubav u braku zaista nešto toliko ispunjavajuće i nešto što se uvijek može obnoviti, nešto što se uvijek iz vode može pretvoriti u novo vino za novo vrijeme. Tjedan braka svečano će završiti u nedjelju 10. veljače na Svjetski dan braka, mislim slavljem u 11 sati, kada će bračni parovi moći obnoviti svoje bračne zavjete. U Pinakoteci Gospe od zdravlja u Splitu u srijedu 6. veljače u 20 sati bit će predstavljanje knjige Glagoljaš. Roman je to o Domvidu Kovačeviću, svećeniku glagoljašu koji je bio župnik Katuna i cijele Radobilje. Autor knjige je Petar Merčep. Uz ovogodišnje Stepinčevo u crkvi Svetog Frane na obali u Splitu od 7. do 10. veljače boravit će relikvije blaženog Alojzija Stepinca. Program počinje u četvrtak 7. veljače u 18 sati 15 minuta, a svečani unos relikvije u crkvu je u 18 sati 40 minuta. U 19 sati je misa, a potom klanjanje. Detaljan program za preostala 3 dana pogledajte na internet stranici naše nadbiskupije. I drugi će slaviti blaženog Alojzija Stepinca u nedjelju 10. veljače. Svečano će biti u crkvi na Trsteniku gdje su Stepinčeve moći, a glavno slavlje je u 9 sati i 30 minuta.
U crkvi Čudotvorne Gospe Sinjske u 19 sati bit će izveden oratorij Slobodan u istini, blaženi Alojzije Stepinac. A u Franjevačkom klerikatu oca Ante Antića u 20 sati bit će upriličeno predstavljanje knjige Viktor, kardinalova pobjeda. Župa Gospe Lurdske, Dobranje Bijeli Vir, slavi blagdan svoje nebeske zaštitnice, Gospe Lurdske, u ponedjeljak 11. veljače. Središnje euharistijsko slavlje je u 10 sati, a predvodi ga monsignor Martin Vidović, nadbiskup Ninski i apostolski nunci. Toga dana mise su još u 7 i 17 sati. Gospa Lurdska slavi se i kod Isusovaca na Manošu u Splitu. Središnje euharistijsko slavlje s procesijom je u 18 sati i 30 minuta. Mise su toga dana još u 7, 8, 9, 11 i 17 sati, a bit će prigoda i za blagoslov bolesnika, ispovjed i klanjanje pred presvetim. U povodu Međunarodnog dana bolesnika koji se slavi na blagdan Gospe Lurdske u ponedjeljak 11. veljače, misno slavlje u 16 sati i 30 minuta u Novoj kapelici Josipa Radnika u Kliničkom bolničkom centru Split na Pirulama predvodi splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić. I to je sve od nas za ovaj tjedan. Do idućeg puta, lijep pozdrav! Gospodar si svijeta, vidljivog, nevidljivog, svi radosno slave tebe, Boga živog. Gospodar si žetve, izađi na polja, radnike pozovi, nek je tvoja volja. Gospodar si mora, na pučinu izađi, kad stišaš oluju, svoje vjerne nađi. Gospodaru svega, k sebi nas pozovi, lice zemlje s nama u ljubavi obnovi. Naša su ti srca, poput žrtvenika, dajemo ti s njega hvalu redovnika. Malo je u polju vrijedni poslenika, ti plodove primi svojih redovnika. Tvoja riječ je sjeme, u nama je nikla, u toj mekoj duši tvojih redovnika. Šaluju svoje vjerne nađi. Gospodar si svijeta, početak si i kraj, posebno le dižeš i vraćaš ih u raj. Moja